Niz izmjena u natječaju, sumnje na aferu, žalbe i pomaknuti rokovi obilježili su još jedan gradski projekt, projekt modernizacije javne rasvjete. Polugodišnja saga koja je svojim usponima i padovima punila naslovnice nacionalnih medija mogla bi se privesti kraju. Naime, nakon što je sredinom rujna pristiglo 7 ponuda zainteresiranih tvrtki, tvrtka Veritas Esco odabrana je kao ekonomski najpovoljnija. Koju pozadinu nosi ta tvrtka za Dubrovačku je televiziju otkrio upravo vlasnik i direktor Zlatko Rubić. Veritas Esco je hrvatska tvrtka sa sjedištom u Splitu, sa vlastitom proizvodnjom. Nakon 12 godina razvoja i rada na razvoju rasvjetnih tijela, uspjeli smo se javiti na jedan ovako zahtjevan natječaj kao što je grad Dubrovnik, jer zadovoljavamo sve svjetske specifikacije i standarde koje je naručitelj ovog posla i tražio. Dakle, u konkurenciji sa najvećim svjetskim proizvođačima, sretni smo što smo izabrani kao mali lokalni hrvatski proizvođač. S obzirom da je interes za ovaj projekt bio dosta velik, Rubić, čija ponuda iznosi nešto manje od 5 milijuna kuna bez PDV-a, vidno zadovoljen ishodom natječaja. Naravno, mi smatramo da nam je kao malom hrvatskom proizvođaču grad Dubrovnik itekakva odskočna daska za eventualno sutrašnji neki izvoz, jer svi znamo šta spominjenje imena grada Dubrovnika bilo gdje u svijetu znači. Nije sve od samog početka išlo baš tako glatko. Državna komisija za kontrolu postupaka javne nabave još je u svibnju poništila dio dokumentacije u natječaju zbog sumnje na pogodovanje. Dokumentacija je izmijenjena, natječaj je nastavljen, a nastavile su pristizati i žalbe. Rubić pak smatra kako je sve trebalo biti gotovo dosta ranije. Pa nažalost, to je naš život, sve što je vezano za javnu nabavu, mora se poštivati procedura, nikome to nije ugodno, svi bi voljeli da to ide malo brže, ali najbrže ide u društvima u kojima nema demokracije, pa prema tome demokracija ima svoju cijenu. Na snazi je trenutno mirovanje od 15 dana. Pa ukoliko ne bude poteškoća, izvođač bi se trebao uputiti u radove, a Rubić otkriva detalje. Pa svakako treba proći određeni rok pripreme da se naši inženjeri, stručni ljudi konkretno upoznaju sa stanjem na terenu, iako smo mi naravno preliminarno tereni pregledali i tako dalje, sad predstoje nam još stručnije pregledi i analize. Još treba nam možda cirka 30 do 60 dana vremena za nabavku repromaterijala i onda krećemo u proizvodnju, što znači da bi eventualno nakon potpisa ugovora prve svjetiljke mogli za 2 do 3 mjeseca već montirati na nekom od dijelova koji su projektirani ovim projektom. Rok za postavljanje 3800 novih LED svjetiljki po ugovoru je 180 dana od njegovog potpisivanja. Hoće li se bar ovaj finalni dio projekta uspjeti izvršiti bez poteškoća, upitali smo i Dubrovačku gradsku upravu, no do zaključenja ovog priloga odgovor nismo dobili.